drago mi je da možemo biti u jednoj boljoj komunikaciji od onoj koja je danas evidentno njeno prerazine. Ja večeras u Sarajevu imam razgovor i sa premijerom Novalićem i našim parlamentarcima, federacijom i ministricom financija i siguran sam da ove teme o kojih smo razgovarali kada je pitanje fiskalna problematika će biti dio tog dijela razgovora. Jer naš ključni zadatak, jer toga i jesam u izlasku svih područja, je dobiti kandidatski status i riješiti mape. Istina, danas smo ovdje razgovarali o dominantnom kandidatskom statusu, a za njega je nužno usvojiti proračun pa i na ovoj razini vlasti, bar u nacrtu, recimo kroz 11. mjesec, čini mi se da će to biti urađeno. Tako sad stvari stoje, ali na isti način bi trebalo na federalnom razini usvojiti rebalans proračuna i nas proračuna za iduću godinu. E, to je tema večerašnjih tih razgovora. Da bi to uspjeli, treba i nam bar ovo partnerstvo tri stranke koje je do sada na neki način držalo u komunikaciju. Istina, s vremena na vrijeme nas je malo zaustavi, ali ovo su sad vitalne stvari, ne bi smjeli ugroziti bilo kakvim stranačkim, ne znam, nerazumijevanjima. Tako da bar ovu godinu na neki način i kalendarski zatvorimo, da možemo kada smo na svim razinama u Bosni i Hercegovini proračunu i svoji za narodnu kalendarsku godinu. I to je bila velika poruka i politička, i svaka druga. I evo, s te strane, hvala. Ono što vi radite ovdje, uvjeti nisu baš preidealni za da se normalno funkcionira u izvršnoj vlasti. A što se tiče priča o upitniku i onoj dinamici koji smo mi sami sad definitivno kazali da mora do 15.12. to sve skupak predano, ja sam uvjeren kad gospođa Mogherini naredni mjesec dođe u Bosnu i Hercegovinu će moći kazati ono što mi stalno pokušavamo javnost uvjeriti, a ne ide nas baš zbog tog našeg političkog, ja bih rekao, nevjerodostojnosti, da će ona kazati da smo mi sve preduvjete u ovoj godini ispunili da je kandidatska lista tu. Hoćemo ga dobiti u 4. ili 5. mjesecu, sasvim je svejedno, bitno je da to bude što prije i da sustigne ove zemlje iz okruženja, tako da idemo u jednom paketu ka Europskom uniji, jer nama drugog puta toga nema. Evo, premijer je naznačio i odlazak ljudi, osobito odlazak mladi ljudi, stručni ljudi, oni je u svakom dijelu Bosne i Hercegovine prisutan, možda ovdje izraženi jer je granica Europske unije tu, kad vratimo ili kao takva. Ali nije to obilježje samo i Bosne i Hercegovine. Da bi se to promijenilo, mi svi skupa uz ambijent, uz radna mjesta, moramo stvoriti prije svega jedan odnos prema tim ljudima da vjeruju u svoju državu. Ovo je naša domovina, ovdje treba živjeti, ali ni to neće biti dobro. Premoćna je zapadna ova ponuda koja se nudi, prije svega, vidjet ćete vrlo brzo iz Austrije, iz Njemačke, to već odavno znamo. Njima naši ljudi trebaju, oni su dovoljno jedne snažne industrijske kulture, obrazovne kulture, prihvatili smo, mi smo dio Europe, evropskih tradicija, već odavno samo infrastrukturu, mi smo tu kroz institucije. Tako, ako mi nešto ne uradimo, taj će se proces nastaviti dalje. Jer, što je najgore, potiče će ga upravo te zemlje, jer njima taj personal treba, ta jednostavno kadrovska struktura im je nužna. Ako ste pratili plan za iduću godinu kancelarke i to uvjetovani od partnera s kojima će napraviti glas je 200.000 novih ljudi. Hoću računati da će bar 100.000 biti s ovog kraja negdje ovdje. E sad, ako mi ne napravimo također neku strategiju, onda smo u velikim problema. Mi ćemo kupiti kako mladi ljudi odlaze, znači to više nije političko pitanje jednog naroda, jedne politike i tako da odlaze svi. Ustavno, to je tako. Kako promijeniti to da ti silni investitori iz tog kraja otvaraju svoje tvrtke ovdje, da imaju jeftinu radnu uvjetnu, značajno jeftiniju nego što je jedna to u Švicarskoj, Njemačkoj ili Austriji, kod zajednička ulaganja, a da bi se ulagalo ovdje, mi moramo imati u stabilnost o kojoj premijer govorio. I pravnu, ali naravno i u ekonomsku fiskalnu. Nedopustivo je da ovo područje ovdje i ova vlada ima teret, ne znam, 70 miliona starih obaveza. Jer, hvala Bogu, kad ste obaveze tu dolaze vrlo brzo i sudske presude, onda je to teret. I to se nekako mora konsolidirati na višoj razini sve zajedno, jer ima još neko sredina sa sličnim problemima. Evo, zajedno smo razmijenili mnogo tema, ono što je moja želja, da i mnoge infrastrukturne projekte također, znači ohrabrimo, drago mi je gospodin Terzić kao predsjednik uprave i generalni direktor autocesta bio ovdje, jer mi moramo ovo područje povezati i ka Izačiću, odnosno ka Evropskoj uniji, ali jednako tako unutar države, jednostavno prema Sarajevo, odnosno prema toj središnjoj Bosni, kod ide ta komunikacija, mora se mnogo snažno investirati i mi moramo napraviti strategiju i one izgradnje o kojoj već dugo pričamo i tu također imamo zastoj, ali iduća je godina izborna, tada mnogi će učiniti napor da se uradi mnogo više nego što se realno može, pa i to iskoristiti, bar da se gradi zbog izbora, ako ne zbog nečeg drugog. U svakoj varijanti, ja mislim, ako zajedno djelujemo, možemo napraviti jako mnogo. Isto tako, ako smo politički razjedinjeni, možemo se vrtiti u krug, od toga neće nikakve koristi. Ja moram prije svega iznijeti svoje impresije, zato što je
predsjedavajući predsjedništvo, gospodin Čovi, danas ovdje s nama. Mi smo razgovarali o različitim temama, prvenstveno dakle ovaj dio stanja na Unsko-sanskom kantonu u onom društveno-političkom smislu, naravno i onom financijskom, za nas vrlo bitno, ali svakako predsjednik je tražio da ga upoznamo i sa aktivnostima vlade po pitanju EU upitnika i onaj aktivnostima koje sve vlade kantona provode općenito, da bismo taj proces što prije završili. Ono što je vrlo bitno jeste da ne predsjednik dao podršku u smislu da će razgovarati sa određenim instancama vlasti kada je u pitanju onaj određena aktivnosti vlade kantona prema potraživanju sredstava financijski. Ja sam predsjednik upoznao sa činjenicom da građani Unsko-sanskog kantona nisu zadovoljni tretmanom viših nivoa vlasti kada je u pitanju raspodjela prije svega sredstava od indirektnih poreza, ali i općenito kad su u pitanju budžeti, prvenstveno za nas bitno budžeta federacije Bosne i Hercegovine, jer mi nakon 4-5 godina smo napokon dobili određena grantska sredstva, mi do dana nastane i stan nisu prebačeno. Dakle, predsjednik će o tome upoznati svakako i premijera Novolića o tim činjenicama. Ja sam predsjednika upoznao o parametrima kada je u pitanju naš kanton, oni jesu doista pozitivni, bez obzira i na projekcije, s obzirom na umanji koeficijent raspodjele indirektnih poreza, dakle to su oni porezi na koje mi ne možemo utjecati. Oni su itekako u prvih 9 mjeseci premašili sva očekivanja. Planski, prema našim planskim aktivnostima na koje nam je zeleno svjetlo dali Federalno ministarstvo financija, je bilo da će mi ostvariti 115.980.000, mi smo ostvarili 121.485.000, dakle to je povećanje skoro za 7 miliona maraka, dakle to je velika stvar, ali ono što mene kao čovjeka čini zadovoljnim jeste da su porasli neporezni prihodi, prvenstveno onaj porez na dobit preduzeća i porez na dohodak. To je ono što govori činjenici da ovdje ima povećanje zaposlenosti, onaj, da su svi ti parametri za sada pozitivni kada je u pitanju inače pokriće uvoza sa izvozom, ali činjenica je da mi imamo odlazak mladi ljudi i na tu činjenicu, odnosno tu pošast negativno moramo odgovoriti. Ja sam predsjednik upoznao i sa odnosom Federalnog zavoda za zapošljavanje koji je itekako pozitivan i ovu priliku iskoristiti da pohvalim gospođu Milenu koja je naš prijatelj, pomaže nam po pitanju bespravnih radnika i svih aktivnosti koje mi pravi. Uvažavajući sve onaj okolnosti u kojima smo bili, onaj, kad su u pitanju društveno-politička kretanja i obstrukcijama, vi znate o čemu ja govorim, mi smo u januaru 2017. predali sve odgovore iz 35 poglavlja. Trenutno je u fazi prevođenja 17 poglavlja od 35 i to je ono što je u apsolutnoj ingerenciji Direkcije za evropske integracije. Imamo pododbore i odbore, dakle naši ljudi učestvuju kada su pitanju usklađivanja određeni nedoumica onaj, kod pojedinih oblasti, dakle vjerujem da će taj proces biti završen onaj, što prije, jer to je, treba biti naš interes i to je ono što predsjednika u ovom momentu najviše zanima. I vjerojatno onaj su i u drugim kantonima onaj, dobili su određene parametre po tom pitanju, tako da može obavijestiti sve one institucije koje treba.